Ako trebate detaljna rješenja za ovu zbirku, postoji naša varijanta koja je daleko najveća od svih, najviše raspisana i s najviše objašnjenja. Jel? Znači, rješenja za ovu kod nas su u dva uveza, svaki po 300 strana. Ovo je brojevi potencija algebraski izrazi. To je prva knjiga. Nju imamo specijalnu akciju, dakle za probu možete naručiti. Samo to pokriva prva dva mjeseca škole. I to su poglavlja od 1.1 do 3.5. Imate i video upute kako se rješavaju neki teži zadaci i imate garanciju, dakle svaki koji zadatak koji vam nije jasan, možete zatražiti dodatne upute i objašnjenja. Recimo, evo kako izgleda ovaj tu. Znači, korak po korak. Ovo je pisano rukom, jedan dio je slagan na računalu, jedan dio je pisan rukom. Ovo sam odavno napisao na računalu. To ima XY godina. To je to. Ovo je drugi. Dakle, ako treba... ovo su linearne jednadžbe, linearne funkcije. Nekad su se radile jednadžbe, nejednadžbe. Jednadžbe i nejednadžbe sa apsolutnim vrijednostima kao drugi dio prvog polugodišta. To je sad prebačeno u drugo polugodište. Možete naučiti jednu ili drugu ili oba dvije zajedno. Javite nam se na mail ili na telefon. Telefon imamo ovdje. Ovo je formula za prvi razred, možete skinuti besplatno sa naše web stranice. Dakle, odete tamo pod besplatno ili pod matematikom 1. Naći ćete ovo u PDF formatu, jel? Možete preuzeti. A ako si date truda, kod nas na web stranici ima jako puno zadataka rješenih u obliku video instrukcija i u obliku PDF dokumenta iz ovih knjiga, možete ih preskinuti. Ali morate si dati malo truda da to istražujete gdje što stoji. To vam je to. Imamo varijantu i za... Imamo knjige koje su funkcionalne i za sve druge škole, za prve razrede. A ako trebate instrukcije, javite se to. Radimo i online instrukcije. 33 godine iskustva u rješavanju zadataka i davanju instrukcija. To je to za sada.